Nalazimo se možda u trenutno najpoznatijem tramvaju u državi. 27 ili 20 ili 15 godina star, nije bitno, ali stigao je u Zagreb prvi od 11 rabljenih tramvaja sa direktorom ZET-a Markom Bogdanovićem. Razgovarat ćemo o tome kakav je ovo tramvaj i je li ovo pojačanje ZET-u, staro željezo ili šta? Dobar dan vama i vašim gledateljima. Ovo je apsolutno pojačanje ZET-u. Ovo je tramvaj modela GT6, vrlo jedan uobičajen, rasprostranjen i poznati model. Drago mi je da ste danas ovdje, da možete se sami posvjedočiti zapravo stanju u kojem se ovaj tramvaj nalazi. Da, točno je, kupljeno je 11 komada ovakvih tramvaja. Oni će poslužiti ZET-u i gradu za pojačavanje, odnosno upotpunjavanje voznog reda sa kojim danas imamo dosta problema, nesumnjivo, i sami svjedočite tome, i naravno da nam pomogne premostiti jedan period do dolaska novih niskopodnih tramvaja koji su trenutno na naručbi. Kada će ovaj primjerak u kojem sada sjedimo krenuti na Zagrebačke ulice i što mu sada predstoji, jer on jest tu stigao, ali nije još spreman za promet? Tako je, on je stigao noćas, evo, primili smo ga u ZET-ove hale, trenutno traje na neki način pregled nakon transporta. Ovo je tramvaj tehnički preuzet u Njemačkoj. Ono što slijedi u idućih otprilike 2 tjedna je testiranje na zagrebačkim ulicama, homologacija, ishođenje svih potrebnih dozvola za prometovanje ovim vozilom, i računamo da negdje prije Božića će ovaj tramvaj ući u redovan promet i redovan sustav tramvajskog podsustava ZET-a. Sad je zima, pa postojan grijanje radi, no ovaj primjerak nema klimu. Kakvu on ventilaciju ima i što ćemo s njim u ljetnim mjesecima? Hoće li se kuhati u njemu putnici? Ja mislim da neće. Dakle, komfor putovanja u ovom tramvaju apsolutno odgovara, rekao bih, uobičajenim standardima, jer evo i ovaj tramvaj u velikom, velikom broju prometuje nizom velikih evropskih gradova, čak evo i u Japanu. Što se tiče ovog konkretnog modela, grijanje znamo da sjajno radi. Što se tiče toplijih mjeseci, tramvaj opremljen sustavom intenzivne ventilacije, prozori su naravno nešto što se jednako tako može i otvoriti, što nije bilo uobičajeno u modelima ove generacije. Potencijalno, naravno, uvijek postoji mogućnost ugradnje klime, međutim, ZET danas raspolaže sa 142 niskopodna klimatizirana tramvaja, što je znatno veći broj od potrebnoga u ljetnom voznom redu, tako da ne očekujemo nikakve tu. Rekli ste da ne znate još na koje će točno linije ovaj primjerak, no kad će stići i ostalih 10 komada, kad će oni na Zagrebačke ulice? Dakle, isporuka ostalih 10 komada će se odvijati, očekujemo da će se odvijati sukcesivno u početkom iduće godine, i računamo da bi do polovine godine svih 11 komada morali biti u Zagrebu, u prometu. Ovo je prijelazna mjera, što će onda biti sa novim tramvajima, njihova isporuka se očekuje kada? Isporuka novih tramvaja, ove prve tranše koja je trenutno ugovorena, očekuje se negdje polovinom 2025. Što je, dakle, rok isporuke otprilike 2 godine, 6 mjeseci već prošlo, za sada je ovo sve po planu i očekujemo zapravo i naravno upotpunjavanje te, to moramo reći, upotpunjavanje te narudžbe sa još jednim tenderom koji ćemo raspisati početkom godine za još najmanje 20 godina. I poruka za kraj vaša, dakle, nema brige oko sigurnosti, vozilo je tehnički ispravno, ili? Vozilo je tehnički ispravno, vozilo je iskontrolirano i testirano u Njemačkoj prije samog preuzimanja. Međutim, naravno, sve to će se ponoviti ovdje u Zagrebu i u zagrebačkim uvjetima u idućih 2 tjedna. Vaš dojam, evo, kad ste ušli i pregledali ga? Moj dojam je odličan. Dakle, ovaj tramvaj je, bez obzira na godine, u izuzetno dobrom stanju. On je u krajnjoj liniji kompletno obnovljen praktično nedavno,
Sami se možete uvjeriti i u stanje opreme i u stanje interijera. Kažem, ponavljam, tehnički je testiran u Njemačkoj, dakle i to znamo da je korektno. Prema tome, ja mogu samo izraziti svoje zaista veliko zadovoljstvo da je ovaj tramvaj i idućih 10 da će doći u Zagreb i da će nam pomoći da zapravo ustabilimo uslugu koju smo dužni pružiti građanima. Gospodine Bogdanović, hvala vam na razgovor. Hvala vam. Evo, toliko iz spremišta ZET-a u Trešnjevci.